Nekoliko korisnih savjeta rekao nam je dr. Krešimir Crnogača, a također korisne informacije kako preventivno djelovati na moguće ozljede u tekvandou. Prije svega, tekvando kao borilački sport neminovno ima puno ozljeda. Međutim, sam tekvando je puno učinio u prevenciji ozljeda već sa ovim zaštitnim oklopima i kacigama koji nisu tako zastupljeni u nekim drugim borilačkim sportovima. Također u prevenciji ozljeda značajnu ulogu ima priprema samog sportaša, znači već na treninzima, da se radi jako puno na istezanjima, mislim ne samo na snaženju, već na istezanjima. Također da se u ovoj fazi njihovog razvoja kao sportaša radi puno na obrambenim tehnikama, ne samo na napadačkima. Jer se pokazalo da ti mladi sportaši koji bolje vladaju sa obrambenim tehnikama se puno manje ozljeđuju, a i postižu puno bolje rezultate u ovoj fazi svog razvoja. Također ta zaštitna oprema bi trebala stalno biti nova, adekvatna i na tome treba obratiti pažnju u klubovima, ali i sami roditelji koji vode tu djecu. Na samom natjecanju vidite da natjecanje traje cijeli dan. Djeca su izložena velikim naporima od jutra praktički do predvečer i treba obratiti pažnju na adekvatnu hidraciju. Jer relativna dehidracija vodi smanjenim sposobnostima sportaša i češće pojavi ozljeda. Je li bilo kakvih ozljeda do sada? Pa stalno bude nešto ozljeda. Danas još na sreću nije bilo težih ozljeda, samo kontuzije. Inače u tekvandou najčešće ozljede jesu kontuzije i lomovi stopala i inašaci. Te ozljede u glavu, u lice, znači nekakva krvarenja iz nosa, slomljeni nosevi. Međutim, kao što sam rekao, jako puno se napravilo na zaštiti upravo tih dijelova tijela. Svi sportaši obavezno moraju nositi kacige i zaštitu za zube. Bez toga ne mogu pristupiti samoj borbi, što je smanjilo pojavu onih najtežih ozljeda, znači lomova. A ove male kontuzije se zbrinu lako i brzo prođu.